dok je danas velika akcija u okolini sela Zlot, roditelji uživaju u Grčkoj i pravdaju se da je majka Ivana Ilić trudna i da mora da se brine i za bebu koja dolazi. Građani ljuti kad su čuli tu vijest i ne mogu da shvate, ako je istina da je tijelo sakriveno, kako to da su roditelji odustali od potrage, inače roditelji uključuju i privatne detektive u ovakvim situacijama. Majka prvosumnjičenog za ubistvo male Danke bit će saslušana u utorak, evo šta je rekao advokat njenog sina, na rasvetljavanju slučaja monstruoznog ubistva Danke ili Čizbora, policija radi već 19 dana. Devojčica je nestala 26. marta u Banjskom polju, a kako se veruje, istog dana je i ubijena. Policija neumorno radi već 19 dana i danas nastavlja potragu za telom devojčice. Jedina u kući je ostala majka osumnjičenog koja prema saznanjima sarađuje sa policijom. Advokat prvosumničnom Nebojša Živanović za informer je kazao i kada će majka biti saslušana. Njeno saslušanje, odnosno davanje iskaza povodom slučaja ubistva male Danki ili će biti u Zaječaru u utorak u 8 sati, rekao je advokat i dodao da će tada obaviti i razgovor i sa ocem prvosumničenog koji je u pritvoru i brani se čutanjem, način kako je objasnio Živanović se do sada detaljno upoznavao sa slučajem čitao i proučavao spise predmeta. Potraga za telom deteta još traje i do je pretražen deo Lazarevog kanjona, Zlotske reke i Lazareve pećine, kao i sela Zlot i Luka, ali telo. Devojčice nije pronađeno. Policija i sa psima tragačima pretražuje teren. Juče je policija pretraživala i novu deponiju, između sela Zlot i Sumrakovac, glumi vernika, a učestvovao u monstruoznom zlodelu svog sina, Otac ubice male Danke na Facebooku propagira veru, a čuti gdje je telo. Radoslav Dragjević iz sela Zlot kod Bora kome je određen jednomesečni pritvor zbog sumnje da je svom sinu Dejanu nakon ubistva Danke Ilić pomogao da premesti njeno telo. Bio je veliki vernik ako je sudeći po njegovim objavama na Facebooku, dok je s druge strane čuti o monstruoznom zločinu i neće da otkrije gdje je telo devojčice. Radoslav Dragijević, koji je uhapšen 6. aprila zbog sumnje da je pomagao sinu Dejanu nakon zločina, ima dva profila na društvenoj mreži Facebook. Kako se može vidjeti, Radoslav je često objavljivao fotografije svetinja, koje je posjetio u društvu porodice i prijatelja. Također, objavio je i nekoliko crkava i manastira, ali nije izostavio da objavio i osumnjičenog sina Dejana. Naime, on je dva puta objavio fotografiju svog sina, dok se u pozadini čuje pesma, Radoslav Dragijević je pored propagiranja vere na svojim profilima na društvenim mrežama često objavljivao i prirodu, predale sa najviših uzvišenja. Po tome možemo zaključiti da je i on dobro poznavao teren sela Zlot, ali i Borski okrug koji pripadnici Mupva sa svojim timovima danonočno pretražuju svaki kamen kako bi pronašli telo devojčice, selo Zlot, kako su nam objasnili njegovi žitelji. Ima veoma nepristupačan teren ako su sakrili telo ili ga bacio negdje, mogli su to da uradi bilo gdje, s obzirom da je teren nepristupačan i imamo mnogo tih nekih skrivenih mjesta do kojih niko od nas ne ide. Ne isključuje mogućnost da su Dejanu brat i otac pomogli, ali pomalo sumnjamo u to telo deteta mogli su da ostave bilo gdje, jer su svaki kamen znali.